Dobrodošli, vrijeme je za vijesti. I dugogodišnjom organizacijom velikih sportskih događaja Osječko-baranjska županija ovjenčala se titulom ovogodišnje Europske regije sporta, koju sljedeće godine nasljeđuje Istarska županija. Stoga je izaslanstvo Istarske županije stiglo na naše područje. Gosti iz Istre se na radnom sastanku su se susreli s čelnicima Osječko-baranjske županijske uprave te se upoznali s nekim od obveza koje titula sa sobom nosi. Tijekom posjeta gosti će obići i neke od sportskih događanja i objekata na području naše županije kako bi dobili jasniju sliku zadataka koje ih čekaju sljedeće godine. Na sjednici Gradskog vijeća Đakova donesena je odluka o laureatima koji će biti nagrađeni povodom Dana grada 8. svibnja. Usvojen je i rebalans proračuna koji je s 33 milijuna eura povećan na 33,5 milijuna, budući da su u međuvremenu povučena sredstva za neke projekte putem EU natječaja. Najavljeno je i raspisivanje izbora za 15 vijeća mjesnih odbora koji će se održati 9. lipnja, kada je izbori za Europarlament. Usvojena je i odluka o načinu ostvarivanja prava za upise u đakovačke vrtiće. U svibnju će početi upisi za dječje vrtiće za ovu jesen, a kako su u međuvremenu obavljena nova ulaganja i širenja kapaciteta, u novoj vrtićkoj godini Đakovo će imati 100-tinjak upisnih mjesta više. Udio kreativne industrije u hrvatskom BDP-u iznosio je 2012. 2,3%, a danas 3,5%. Primjer rasta je gaming koji se našao i u poticajima Ministarstva kulture i medija te gospodarstva. Kreatori videoigara čak će uskoro dobiti inkubator u Sisačko-moslavačkoj županiji, prvi u ovom dijelu Europe. Uloga kreativaca od velikog je značaja za razvoj, a to jest i poruka kreativne riznice, popularizacijskog simpozija koji se 10. put za redom održava na Osječkom ekonomskom fakultetu u organizaciji Instituta Andizet. Kroz 3 dana u planu je 10 događanja, a u središtu su panel rasprave i radionice koje okupljaju eminentne stručnjake u svojim područjima. Klara, Vigo i Irina u posljednjih godinu dana pročitali su ukupno 763 knjige, što ih čini najčitateljima Gradske i sveučilišne knjižnice Osijek. Akcija je pokrenuta 2001. kako bi se potaknulo zanimanje za čitanje kod osnovnoškolaca. Klara Čuraj, Vigo Verkman i Irina Komlenac proglašeni su najčitateljima na Svjetski dan knjige, a na prigodnom druženju nagrađeni su dakako knjigama, kao i članstvom za iduću godinu. Kako je u prvom planu ipak promocija knjige, a ne natjecanje, najčitatelji se ne biraju samo po broju posuđenih knjiga, nego i po kriterijima dugogodišnjeg članstva, razgovora o pročitanim knjigama s knjižničarima, vraćanju knjiga na vrijeme te korištenju drugih usluga knjižnice. Stegovni sudac Hrvatskog rukometnog saveza Srećko Ilić donio je odluke u vezi susreta domaće lige za prvaka Premijer lige Nexe Zagreb 7. travnja zbog napada na službenu osobu, odnosno delegata susreta i prijevremenog prekida susreta. Igraču Nexa Marku Bezjaku izriče se zabrana igranja rukometa u trajanju od 12 mjeseci, treneru našičke momčadi Veselinu Vujoviću zabrana obnašanja dužnosti trenera u trajanju od 3 mjeseca. A igraču Andražu Velka Vrhu zabrana igranja 4 službene utakmice našičkog kluba. Uz to, rukometni klub Nexe izrečena je novčana kazna od 4000 eura. Ukoliko okrivljeni Bezjak i Velka Vrh, te trener Vujović, odnosno rukometni klub Nexe, podnesu žalbe, o njima će odlučivati stegovno povjerenstvo kao drugostupanjsko tijelo Hrvatskog rukometnog saveza. Ukoliko okrivljeni ne podnesu žalbe, odluka će postati pravomoćna i ovršna 8. dana, računajući od dana kada okrivljeni prime odluke. Vrijeme sutra promjenjivo, ponegdje unutrašnjosti pretežno oblačno, povremeno kiša, mjestimice i pljuskovi s grmljavinom, manje na istoku, uglavnom na jugu. U Gorskoj Hrvatskoj ponegdje susnježica i snijeg. Vjetar u Podravini, Slavoniji, Baranji, umjeren sjeverozapadni. Temperature u blagom porastu. Najniža jutarnja u Slavoniji 7, dnevna 13 Celzijevih stupnjeva. U vijestima toliko, poštovani, ako vas zanima što još imamo za vas, od vijesti u dnevniku 18 donosimo sve. Vidimo se.